Moram izrađivati portrete bankara i drugih tipova koji bih radije vidio obješene na vješalima nego na zidovima. Ja, međutim, ne bih mogao živjeti od svoje umjetnosti. Morao sam prodati svoju voljenu sliku jednom savjetniku iz visokih financijskih krugova, neka ide k vragu novac, neka sva ta privreda ide do đavola. August Becker, 1844. godina. Pa za mene je angažirana umjetnost nešto što bi teško definirala zato što se uvijek tu razilaze neka mišljenja o tome što je to. Neko će reći da je svaka umjetnost angažirana, neko će reći da je to umjetnost koja više nije umjetnost nego graniči sa nekom vrstom aktivizma. A što se mene tiče, ja mogu o njoj govoriti nekako iz neke svoje pozicije kroz svoj rad. Ideja je ispiliti 2000 slova i postaviti ih u jednu misao koja se uvijek vrti unutar sebe same i koja u biti predstavlja na neki način nekako tupilo. Sav taj besmisao koji je prisutan, pretačem u neki rad i onda mi ima na kraju smisla nekog. Pa mislim da se angažirana umjetnost ne može uopće postaviti kao pojam danas, zato što je njena pozicija paradoksalna u okvirima naše scene i imam dojam da nešto što bi mi rekli da je angažirano, a blago teorijski rečeno bi trebalo biti refleksivno, kritički s obzirom na društvo i tako dalje, kod nas ne postoji. Rad bi mogli nazvati minornim, zato što se bazira na tome da bude neka zezancija za mene i ljude s kojima se ja družim. I tu moja etička komponenta pada u vodu i ne možemo ga nazvati angažiranim. Ovdje ima još jemova ako je neko zainteresiran. Ali vojnič. Danas je 250 građana, poreznih obveznika, bilo plaćeno novcem iz državnog proračuna da obavlja svoju građansku dužnost. Dakle, da korigira samo društvo manifestiranjem. Preko agencije dobili smo ljude koji su bili prozvani, podijeljene su im zastave, transparenti. I na kraju akcije smo isplaćivali ljude za 2 sata 60 kuna. Pa naravno da bi uvijek umjetnost trebala biti angažirana jer mislim da je to jedini način. Ali na kraju se to uvijek svede na neko estetiziranje tog angažmana, nažalost. Tako da ne znam da li je to u stvari moguće da je umjetnost baš angažirana. Umjetnost je angažirana ako je umjetnost. Ona je u principu uvijek individualna. Znači, stoji iza jednog čovjeka. Koliko si ti u svojem poimanju svijeta i svega ostalog angažiran, toliko takva je i tvoja umjetnost. Kako ti shvaćaš svijet, tako si i angažiran. Angažirana umjetnost mora biti umjetnost, sama po sebi. Inače nije angažirana, inače samo potrošna roba bez veze.